Željkova izložba nema poseban naziv, jer kako sam kaže, na slikama su prikazana njegova sjećanja, te bi sve bilo nedovoljno ili čak pretenciozno. A same slike nazvane su po godini kada se neko od njegovih sjećanja desilo. Ovaj konkretno ciklus je trajao možda 2 godine, ovo sve slike 2015. i 2016. Inače se nastavljaju na... Inače radim činiti stvari koje su vezane za neke moje preokupacije, za moj život, za... Mislim, nešto što dijele svi ljudi. Ali konkretno ovaj ciklus se sastoji baš od mojih sjećanja, koja su onako pomalo relativna, pomalo su nekako mutna zato sam pokušao kombinirati te ljudske siluete koje otprilike podsjećaju na te scene i taj neki kolorizam koji je dosta, dosta silovit i koji u suradnji sa ovom bijelom bojom nekako guta i briše sva ta sjećanja i koji miješa svoju neku nepreglednu masu koja na kraju postane relativna. Na platnima su prikazane svakodnevne situacije, pomalo banalne, ali koje ostavljaju dubok imprint i zapravo definiraju čovjeka. To su životni trenuci uhvaćeni u kombinaciji sa maglom, koju svako ima kada ih se prisjeća, a ta magla prikazana je u formi mrlji, šara, tačkica i svjetla koje jede stvari, ostavljajući samo sitnice. Krene sve od tih sjećanja, ti kroz njih nešto radiš i onda jedna stvar gura drugu i onda to te motivira da dalje preispituješ sebe i da nekako. I pokrenulo je neke razgovore unutar obitelji i neke situacije unutar mene koje su stvarno, do kojih možda i ne bi došlo. Da. Ali sve su neke obične svakodnevne stvari, nije to ništa sad ni preduboko, ni pre radikalno, ni ništa suvremeno. Eto samo neke obične ljudske sitnice koje eto na ovaj način nekako komuniciram sa promatračem. Tako. Kaže kako je ova izložba na njega djelovala katarzično, jer one stvari koje ljude povezuju uvijek su jednostavne. Bit izložbe je komunikacija, a to je najlakše ostvariti onim što je jedinstveno svim ljudima, poput odnosa sa porodicom i nekih najobičnijih stvari iz svakodnevnog života. Do sada je izlagao na 12 samostalnih i 67 kolektivnih izložbi u Bosni i Hercegovini i Hrvatskoj. Član je Društva hrvatskih likovnih umjetnika u Federaciji Bosne i Hercegovine, likovne grupe Čičak i multimedijalne likovne grupe Nismo se dogovorili oko imena. Izložba će biti otvorena do 24. juna.